Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije odbranila je svetsko zlato maksimalnom pobjedom nad reprezentacijom Brazila. Zlatne odbojkašice su nastup na planetarnom prvenstvu završile bez jednog poraza. Prvakinje sveta stigle su u Beograd. Ja ću biti vrlo kratka, jer vjerujte mi, još uvijek nisam u potpunosti svjesna šta smo uradili, tako da će sigurno biti potrebno neko vrijeme da nešto pametnije kažem, ali ono što sigurno znam jeste da je čast i privilegija biti dio ovog tima, jer ovo što smo mi uradili mislim da rijetko ko može i kao što je Boša rekla, ono što je najvažnije jeste da smo vjerovali jedno u drugu, da smo se uvijek držale zajedno i da smo igrale zaista timski i mislim da je to doprinijelo da osvojimo ovu zlatnu medalju. I naravno zahvalila bih se svima na ogromnoj podršci i daćemo sve od sebe da se opet nađemo ovdje istim povodom.